Naša tvrtka Metalika bave se proizvodnjom protupožarnih i protuprovalnih vrata. Trenutačno zapošljamo 10 radnika, a zbog skučenosti prostora, evo, ulazimo u ovu investiciju i planiramo zaposliti negdje do oko 40 do 50 radnika. To će se odvijati u nekoliko faza, od elektrostatske plastikacije metala, pogon za proizvodnju čelične bravarije, aluminijske bravarije, čim se zakružila cijelina.